Čmarin, kakvo je trenutačno stanje u gradu? Predsjednik stožera Tomislav Josić i još tri osobe privedene su u policiju. 200-tinjak prosvjednika nakon sastanka stožera koji je održan u 18 sati uputilo se ondje pred policijsku upravu. Ondje blokiraju promet i kažu da se ne namjeravaju povući. Mi se nalazimo u ulici Vladimira Nazora. Možete vidjeti ovdje interventna policija. 50-ak policajaca blokirali su cijelu ulicu. Ne dozvoljavaju pristup zgradi Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Ondje malo dalje iza naših leđa možete vidjeti jednu od dvije nove ploče sa dvojezičnim natpisima koje su postavljene tijekom popodneva. Rano jutros u Vukovaru su osvanule tri ploče sa ćiriličnim natpisima. Tada su prosvjednici izišli na ulice. Prvo su skinuli ploču sa porezne uprave, a nakon toga sa policijske uprave i sa uprave državne uprave. Pogledajmo kako je to danas izgledalo. Ovdje u Vukovaru sve je pratio Zoran Pekar. Dvojezične ploče postavljene su rano ujutro. Na zgradama institucija nisu se dugo zadržale. Nisam našao sina još, a sutra ga nađem, sahranim ga i neka umrem, odmah. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara Jasen. Ja se nadam da će na ovome ostati. Upozoravam još jednom sve političare da dobro razmisle što rade. Branit ćemo Hrvatski Vukovar dok god bude potrebno. U naguravanju je lakše ozlijeđeno četvero policajaca. Prosvjednici su se ispričali i zahvalili policiji. Hrvatska policija! Hrvatska policija! O ćirilici Vukovarci imaju podijeljena mišljenja. Osjećam se kao da stojim nad otvorenim grobovima svi oni koji su pobili pod tim znakom, pod tim... Ja nemam ništa protiv pisma, a to pismo ovdje nikad ne može imati mjesto. Mislim da mi je sve jedna. Ako mogu skinuti oba dva. Nemam ništa protiv toga. To je svjetski. Gradonačelnik Sabo nije odgovarao na telefonske pozive. Stav gradskih odbora HDZ-a i SDSS-a odavno je poznat. Da se u statut grada Vukovara ugradi odredba gdje bi se grad Vukovar proglasio mjestom posebnog pijeteta. Ustavni zakon i svaki drugi zakon jednak je za sve ljude. Ja očekujem da je takav i neka institucije države urade kako misle da treba da se uradi. Put Vukovara krenuli su simpatizeri. Do petka će Vukovar da vrije. I stožera pozivaju sve da protivljenje uvođenju ćirilice izraze na dostojanstven način. Marine, stožer je zasjedao večeras, što je odlučio? Nema nikakvih informacija kako su odluku donijeli, jer onog trenutka kada su dobili informaciju da je njihov predsjednik i još tri osobe privedene u policiju, 200-tinjak njih uputilo se pred policijsku upravu. Ovdje, kao što možete vidjeti, u ovoj ulici, a i u drugoj, na drugoj lokaciji gdje je postavljena ploča, prilično je mirno, policija sve osigurava. Sada se ključna stvar događa pred tom policijskom upravom i prosvjednici kažu da neće napustiti tu lokaciju, da će blokirati promet sve dok njihovi članovi ne budu pušteni. Iz Vukovara o prosvjedima protiv dvojezičnosti izvijestio je Marin Dragičević.